да, с мене возле. Добро дошли у Турополје, у град Лукавец. Све вас скупа лепо поздрављам и желим вам благословен и сретан Ускрс. U ime ostalih članova Saveza koji nisu ovdje, zahvalim zaista na ovom prekrasnom okupljanju koje si nam priredio ovdje u tvojem rodnom mjestu u Turopolju, ali iz ovoga se može naučiti puno. To je čitava povijest hrvatskog naroda, da smo ovdje uspjeli dobiti veleposlanike ili njihove ataše, pokazati im jednu tradiciju hrvatskog naroda, onda je to pravi put i kontinentalnog turizma i promocije Hrvatske i svega onoga što radimo. Ali Savez za Hrvatsku na čelu sa ovakvim momcima, na čelu sa ovakvim ljudima koji žele očuvati svoju tradiciju i hrvatske običaje, na čelu sa svim članicama Saveza koji su ušli iskreno u ovaj savez da promijenimo stvari u Hrvatskoj, će uspjeti samo zato što nismo ušli iz interesa, nego sa namjerom da opće nacionalne interese stavimo iznad svojih osobnih ili uskih stranačkih. Još jednom ti hvala kao prijatelju i ne trebamo zamjeriti onim predsjednicima koji nisu uspjeli doći. Vidim da su ovdje i svi stranaka njihovi predstavnici, jer neko je vjerojatno imao svoje obiteljske obaveze, ali mi i danas potvrđujemo ovo zajedništvo na Uskrsni ponedjeljak i u tom smjeru idemo do 25.5. pobjednički da pokažemo da ćemo promijeniti stanje u Hrvatskoj. Na pobjedu. Jako hvala AHSS-u što je ovako lijepo organizirao. Ljudi, ja neću nigdje ići iz Hrvatske, zato što mi je Hrvatska otkriće i zato što u Hrvatskoj ima toliko toga, toliko ljepote, da čovjek cijeli život tu ljepotu ne može otkriti. Evo, čuo sam za ovaj dvorac, nisam znao da je ovako lijep, i jutro sam gledao na internetu njegovo značenje u povijesti. Zapravo i to je problem kod nas Hrvata, mi moramo tu svoju povijest shvatiti da je ona sada. Da je ona tu, da je ona u nama, da je ona u našoj djeci, da će ona biti u našim unucima. I naša snaga je u nama. Mi Hrvati moramo konačno uzeti u svoje ruke svoju sudbinu, istinski, dubinski, bez straha, bez kompleksa, i reći sami sebi tko smo, što smo, i reći cijelom svijetu tko smo, što smo. Evo, tu imamo tako je našeg Branka koji je bio zadnji zapovjednik obrane Vukovara. Znači, jedne bitke koja će se sigurno u budućnosti još više proučavati. Znači, na izgled nismo veliki, nismo snažni, ali snaga je u nama i snaga je u Hrvatskoj. Mi tu u Hrvatskoj dubinski moramo preorati, istinski otkriti talente, otkriti blaga koja su u nama, koja su u našoj zemlji, koja su u našim dvorcima, koja su u našim šumama, koja su u našoj djeci, našim unucima, našoj budućnosti. I ne bojimo se naše budućnosti, ne bojimo se. Ja uvijek kažem, napali su me, da, što sam rekao, da je budućnost Hrvatske u našim ženama, u našim muževima, da naše žene trebaju rađati troje, četvero, petero djece, ali to je zapravo istina. Ne da budu strojevi, nego država se mora pobrinuti za njih, za sve, za cjelokupni ambijent, i vjerujte da će mi to u Savezu za Hrvatsku u istinu napraviti. Hvala vam puno.
što sloboda tu je, zahvalimo Bogu, što će nestat svaka i tuga i bol. Koliko te volim, domovino draga, cijelom svijetu pričam, ovdje je moj dom. Nikuda bez tebe, nigdje poći neću, i uvijek ću čeznu za ljepotom to. Ti kažem, ko si meni ti, da nikada nisam sam i nikome ja te ne dam, sretna sam onda si ti. Koliko te volim, srce neka kaže, ono kuca za te, ono znade sve. Ja nikada neću zaboravit ljude što su život dali zbog slobode te. Domovino draga, slobodna si sada, neka ti je sretno, nek te čuva Bog. Svim ljudima svijeta želim jedno reći, ja sam dio tebe.